Dobrodošli u još jednu epizodu Krovopsa. I danas ćemo se pozabaviti s jednom susjednom vojskom, odnosno pogledat ćemo na drugu stranu Jadrana prema Italiji kako bi analizirali njezine oružane snage. Riječ je definitivno o jednoj od najsnažnijih i tehnološki najrazvijenijih vojski u Europi i svakako se nalazi među prvih pet kad govorimo o borbenim sposobnostima ratne mornarice i ratnog zrakoplovstva, pa i kopnene vojske. No, Italija ima isto tako jedan problem sa javnom percepcijom svoje vojske, na sličan način kao što i Francuska ima problem s percepcijom, gdje se francuska vojska često smatra jednostavno vojskom koja se predaje na prvi znak neprijatelja, iako to s povijesnom stvarnošću naravno nema nikakve veze. Italija je pak, posebno kod nas, u nekakvoj kolektivnoj svijesti ostala zapamćena dobrim dijelom i kroz onu legendarnu humorističnu seriju Alo, alo, i satnika Bertorellija, prema kojoj se jednostavno talijanski vojnici smatraju nesposobnim pompoznim kukavicama. Što je opet takako jako daleko od stvarnosti, budući da je Italija intenzivno sudjelovala u brojnim borbenim operacijama u proteklih 20 godina kao članica NATO-a i u njima se i vrlo dobro iskazala. Talijanske oružane snage broje nekakvih 170 tisuća pripadnika kroz četiri grane, to su dakle ratno zrakoplovstvo, kopnena vojska, mornarica i karabinjeri. No, s karabinjerima se nećemo danas baviti i nećemo ih uključivati u ovu analizu, budući da je riječ ipak o prvenstveno policijskoj agenciji za civilne poslove, iako je riječ naravno o dijelu vojske i postoje i određene borbene sposobnosti unutar samih karabinjera. Talijanska vojska se dakle dokazala u različitim operacijama od Afganistana preko Libije do Balkana, Kosova, tako da je tu bilo cijeli niz prilika da se izbruse borbene vještine, da se stekne iskustvo. Italiju posebno odlikuju snažna mornarica i snažno zrakoplovstvo, što je naravno posljedica toga da ima odličan geografski položaj pa joj ne prijeti nekakva kopnena ugroza, već se može fokusirati na razvoj sposobnosti projekcije sile i neutralizacije eventualnih prijetnji u cijelom Sredozemlju te zaštiti vlastitih obala, vlastitog zračnog prostora, ali i djelovanje u borbenim operacijama kroz korištenje zrakoplovstva i mornarice kao sredstava projekcije sile. Kopnena vojska je ustrojena oko tri divizije, dvije mehanizirane i jedna planinska, no unutar divizija postoje i specijalizirane brigade kao što su padobranska brigada, zračno-desantna brigada ili zrakoplovna brigada. Ove dvije potonje operiraju i s glavninom helikoptera koji su pod kontrolom kopnene vojske. Zanimljivo je da i kopnena vojska ima svoje mornaričko-desantno pješaštvo, to su lagunari, odnosno jedna pukovnija lagunara, što je posljedica naravno pomorske orijentacije Italije, ali i močvarnog područja sjeverne Italije. Tako da i mornarica i kopnena vojska zapravo imaju svoje marince. Sama formacijska struktura je dakle divizija, brigada, pukovnija, s tim da su pukovnije veličine bojne. Za potporu je pak zaduženo pet zapovjedništava za topništvo, protuzračnu obranu, inženjeriju, logistiku te brigada za elektroničko djelovanje i izviđanje. Talijanska kopnena vojska je fokusirana prvenstveno na mobilnost i brzu razmjestivost svojih snaga, no udarnu šaku i dalje čine tenkovi, odnosno 200 tenkova Ariete, koji su na nekakvom zapadnom standardu, međutim imaju određeni niz problema, kao što je relativno slabi oklop ili pomalo zastarijela optronika. Za izravnu vatrenu potporu koristi se i velik broj borbenih vozila Centauro, odnosno lovaca tenkova sa 105 mm topom, a koristi se i cijeli niz borbenih vozila pješaštva, kao što su Dardo, zatim Freća, zatim oklopnih transportera kao što su BV-206, Puma koje je domaće proizvodnje talijanske i još nešto preostalih M113. Topništvo je relativno moderno sa značajnim udjelom samovoznog topništva gdje većinu ipak čine već zastarjeli američki M109, ali i postoji znatni broj modernih njemačkih PZH 2000. U vučnom topništvu koriste se i haubice kao što je FH-70, a za ulogu samovoznog višecjevnog lancera raketa se koriste američki M270 MLRS.
Protuzračnu obranu pružaju moderni sustavi srednjeg do velikog dometa SAMP-T, kao što se koriste i stari sustavi S-PIDE srednjeg dometa, zatim topovi SIDAM i lakoprijenosni raketni sustavi Stinger. Vojska raspolaže i sa značajnom helikopterskom komponentom koja koristi cijeli niz helikoptera od transportnih kao što su AB-205, AB-206 i njihove različite verzije, zatim značajan broj Chinooka te helikoptera NH-90, ali i borbenih helikoptera kao što je A-129 Mangusta. Sve četiri grane talijanskih oružanih snaga inače raspolažu vlastitim specijalnim postrojbama koje su podijeljene u dvije kategorije, odnosno postoje kategorija 1, to su specijalne snage, i kategorija 2 su snage za specijalne operacije. S obzirom na njihovu brojnost, njihove specijalne postrojbe zapravo pokrivaju cjelokupni spektar specijalnih operacija, uključujući i neke niše kao što je planinsko ratovanje, ratovanje u arktičkim uvjetima i slično. A sada prije nego prijeđemo na ratno zrakoplovstvo, naravno pozvat ću vas da se pretplatite na kanal ako niste, lajkajte i dijelite video te komentirajte, jer na sve te načine mi pomažete u stvaranju daljnjeg sadržaja, na čemu sam vam posebno zahvalan. Talijansko zrakoplovstvo trenutno leti s 10 eskadrila borbenih aviona, uključujući najmodernije kao što su F-35A i posljednje verzije Eurofighter Typhoona. Jednako tako koristi i specijalizirane eskadrile jurišnika kao što su Tornado i IMX. Borbenoj komponenti potporu pruža cijeli niz eskadrila, od onih za dopunu goriva u zraku i transport preko eskadrila za elektroničko ratovanje i izviđanje, mornaričku ophodnju i naravno za avioni za rano uzbunjivanje i kontrolu koji su kupljeni od Izraela. Riječ je dakle o jednom sveobuhvatnom upotpunjenom sustavu borbenog zrakoplovstva koji omogućuje Italiji da djeluje na globalnoj razini i da raspoređuje svoje snage i svoje zrakoplovstvo zapravo gdje god treba. I jedino je pitanje koje je vrijeme potrebno da se snage razmjeste na neku udaljenost i započne s borbenim operacijama. Da bi se takav složeni veliki sustav mogao naravno održavati i koristiti, potrebna je i znatna obučna sposobnost, tako da obučnu potporu pruža čak 8 eskadrila za obuku, u što je uračunata i akrobatska eskadrila, svjetski poznati Fred 4 Colori. U upotrebi su inače i bespilotne letjelice, borbene, odnosno naoružane, MQ-9 Reaper i RQ-1 Predator. I na kraju imamo i talijansku mornaricu koja je, kao što sam rekao, definitivno među najrazvijenijima i najmoćnijim u ovoj Europi i potencijalno je jedna od najmoćnijih mornarica u cjelokupnom Sredozemlju. Mornarica raspolaže s vlastitom zrakoplovnom komponentom koja uključuje jednu lovačku eskadrilu koja trenutno leti na avionima AV-8B Harrier, međutim njih će uskoro zamijeniti F-35B. Tako da je riječ o palubnoj lovačkoj eskadrili, a uz nju je tu i 5 helikopterskih eskadrila za transport i protupodmorničku borbu. Da bi se u potpunosti mogli iskoristiti značajni kapaciteti ovih eskadrila, naravno Italija koristi čak 2 laka nosača aviona koja mogu koristiti borbene avione i s njih se zapravo i koriste, s tim da će se jedan od njih zamijeniti za koju godinu sa novim nosačem koji je pri kraju izgradnje. Uz nosače aviona tu su još i 3 laka desantna amfibijska broda koja se koristi prvenstveno kao nosači helikoptera i za potporu marinskim operacijama. A što se tiče marinaca, dakle riječ je o jednoj brigadi koja je sastavljena od 3 pukovnije, od kojih je jedna zadužena za osiguravanje instalacija i baza talijanske mornarice. Glavninu površinske borbene flote čini 16 raketnih razarača i fregata, koji su sve zapravo vrlo moderni brodovi kao što su klasa Frem i klasa Horizonte. U podmorskoj domeni je također vrlo razvijena te raspolaže sa 4 podmornice klase Sauro koje su nešto starije i sa 4 podmornice klase Todaro koje su vrlo nove i zapravo je riječ o varijanti njemačkih podmornica tipa 212. O različitim ophodnim i patrolnim brodovima sad neću uopće ni ulaziti, no oni služe dakle za osiguravanje ekonomskog pojasa i patrolu priobalnog mora. Sve u svemu, talijanska vojska je, čak i ne računajući karabinjere s kojima se danas nismo bavili, jedna od definitivno najrazvijenijih i najmoćnijih europskih sila koja ima sposobnost vođenja kompleksnih složenih operacija, bilo niskog, bilo visokog intenziteta,
vrlo dugo vrijeme uz osiguravanje vlastite logističke potpore i u tim operacijama može, dakle, izvršavati zadaće bilo samostalno, bilo u suradnji sa NATO saveznicima, što ipak ovisi o udaljenosti od Italije gdje se same operacije provode. Sve u svemu, jedna doista impozantna i izuzetno sposobna, dobro uvježbana i dobro opremljena vojska. Hvala vam na gledanju.